Zavod za hitnu medicinu Zagrebačke županije, gdje nas trebate? U sklopu Interreg IPA CBC programa Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora 2014-2020 provodi se projekt Utrka za život, RACE. Cilj projekta je uskladiti i povećati dostupnost i kvalitetu usluge hitne medicinske pomoći u prekograničnom području. Vodeći partner projekta je Dom zdravlja Mostar, a ostala dva partnera su Zavod za hitnu medicinu Zagrebačke županije i Zavod za hitnu medicinsku pomoć Crne Gore. Provedba projekta počela je 15. veljače 2020. a završit će u veljači 2022. godine. Ukupna vrijednost projekta je 940.443 eura. Iz Europskog fonda za regionalni razvoj i instrumenta predpristupne pomoći IPA osigurano je 85% sredstava, odnosno 799.376 eura, dok ostatak od 141.067 eura osiguravaju projektni partneri. Kroz projekt će se nabaviti 7 sanitetskih vozila za hitnu pomoć zajedno s potrebnom medicinskom opremom. Po 2 vozila dobit će Dom zdravlja Mostar i Zavod za hitnu medicinu Zagrebačke županije, a 3 vozila Zavod za hitnu medicinsku pomoć Crne Gore. Dom zdravlja Mostar dobit će i 2 defibrilatora, 10 automatiziranih vanjskih defibrilatora te drugu medicinsku i edukacijsku opremu. Zavod za hitnu medicinu Zagrebačke županije dobit će 2 prijenosna i 2 edukacijska defibrilatora. 20 automatiziranih vanjskih defibrilatora zajedno s opremom za edukaciju dobit će Zavod za hitnu medicinsku pomoć Crne Gore. Svo 3 projektnih partnera organizirat će edukaciju za medicinsko osoblje o predhospitalnom zbrinjavanju traumatiziranih pacijenata, kao i edukaciju nemedicinskog osoblja o reanimaciji osnovnih vitalnih funkcija. U sklopu projekta Utrka za život izradit će se i jedinstveni protokol o postupanju u situacijama masovnih nesreća u prekograničnom području. U Mostaru će se održati pokazna vježba, čija će tema biti uloga i postupanje hitne medicinske pomoći u slučaju potresa. U konačnici, projektom Utrka za život osigurat će se okvir za inovativne i učinkovitije akcije u slučaju masovnih nesreća.